Amerikanci su organizirali pravi spektakl oružja u Splitu. Moderne ratove dobiva vrhunska tehnologija, a sve što vrijedi iduća je 3 dana u Palladium areni. Tu su naravno i domaće tvrtke jer je riječ o velikom poslu. Upravo je prošloga tjedna prodano 15.000 hrvatskih kaciga u Ujedinjene Arapske Emirate. Naše najjače tržište su arapske zemlje, oni imaju najviše novaca i najviše kupuje. Omiški Galeb pomaže vojsci i policiji u ekstremnim uvjetima. Imamo izloženo negorivo donje rublje i donje rublje koje ima odlažujuće i grijaće funkcionalnosti pojačane u odnosu na klasično standardno pamučno donje rublje. Članstvo u NATO-u širo nam je otvorilo vrata. Riječ je o velikim gospodarskim mogućnostima. Bit je svih tih poslova koje naše firme sklapaju sa međunarodnim partnerima da s jedne strane dođe do razmjene i preuzimanja tehnologije, a kasnije da zajednički nastupe prema trećem tržištu. Samo to jamči isplativost investicija te vrste. Na sajmu se okupilo najviše europskih izlagača, ali i izlagači iz Amerike, Kanade te Izraela. Tu je i 50 hrvatskih firmi. Naime, poznato je da se Hrvatska u zadnje vrijeme nametnula na tržištu u izradi lakog pješačkog naoružanja, zaštitnih kaciga, ali i izradi okopnog borbenog vozila AMV Patria. Upravo je u Splitu potpisan ugovor između Đure Đakovića i finske Patrije o plasmanu 2 milijuna eura vrijednog vozila na treća tržišta. Mi sad imamo serijsku proizvodnju na razini 4 vozila mjesečno. U ovom trenutku možemo bez ikakvih posebnih problema poduplati praktički tu proizvodnju, to znači 100 komada godišnje. Za izlagače i goste organizirana je i pokazna vježba pripadnika oružanih snaga Hrvatske vojske.